Evo, poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, uvažene kolegice i kolege, poštovani državni tajniče. Trenutno važeći zakon koji je donijet 2013. kao što ste sami rekli, do sada je dva puta mijenjan i to 2014. 2016. i od njegove primjene do danas na listu strateških investicija uvršteno je 36 projekata. Danas je pred nama novi zakon i naš klub je stava da moramo biti spremni pogledati istini u oči i postaviti si pitanje hoće li se doista novim zakonom postići brža priprema i izvođenje strateških projekata. Vjerujem da jesmo svjesni da investicijska klima i općenito uvjeti poslovanja u Republici Hrvatskoj već dugi niz godina nisu na potrebnoj i zadovoljavajućoj razini, što u ostalom potvrđuju i relevantne međunarodne institucije poput Svjetske banke u izvješću Doing Businessa. Postoji više uzroka takvog stanja, spomenuti ću samo neke od njih. Nesređeno stanje u katastru i zemljišnim knjigama, neusklađeno stanje između katastra i zemljišnih knjiga, problem je u tome što naš zemljišno-knjižni katastarski sustav datira još iz doba Austro-Ugarske. U ono vrijeme to je svakako bio jedan moderan sustav, međutim nakon 150 godina svi ćemo se složiti da više nije adekvatan. Nadalje, problem sa kojim se susrećemo prilikom pripreme projekata je i neutvrđena granica pomorskog dobra. Jedan od problema vezan je uz djelatnost Hrvatskih šuma i uz šumsko-gospodarsku osnovu. Naime, postoje slučajevi da se neke čestice na jedan potpuno netransparentan način doslovce preko noći uvrštavaju šumsko zemljište, što to opet dovodi do nepotrebnih sudskih sporova, a što opet usporava investicijske aktivnosti. Kada već govorimo o sporovima, želim reći da zbog nedovoljno jasnih i u praksi teško provedivih zakona dolazi do brojnih nepotrebnih i skupih sudskih sporova između države i jedinica lokalne samouprave, a što također, nažalost, usporava investicijske aktivnosti. Mi smo imali prilike navedenu problematiku u jednom dobrom dijelu riješiti Zakonom o državnoj imovini, no onako kako smo imali priliku vidjeti i čitati u prvom čitanju, taj zakon koji je te situacije trebao riješiti, on nažalost to riješio nije. Dakle, postoji niz uzroka koje koči investicije u Hrvatskoj, a koje država mora riješiti i prepoznajem i uz najbolju želju predlagača, no međutim sve dok nam propisi su nejasni, teško provedivi, dok ne uredimo i uskladimo katastarski zemljišno-knjižni sustav, dok nam je administracija spora i neučinkovita, dok se pojedine institucije ne prestanu ponašati kao država u državi, dok državna razina ne prihvati općine, gradovi i županije kao partnere, mi nećemo imati osnovne preduvjete za provođenje strateških investicija. I na samom kraju želim kazati da novim zakonom se neće postići brža priprema izvođenja strateških projekata, već se isto može postići jedino uređenim i efikasnim sustavom.